Dragi naši, dobrodošli u još jedno izdanje Trend magazina, u kojem smo i danas za vas pripremili pregled aktuelnih dešavanja iz svijeta zabave i showbiza. Glumac Michael J. Fox, zvijezda filma Povratak u budućnost, odlučio je otkriti svoju životnu priču u dokumentarnom filmu, koji stiže 12. maja na streaming platformu Apple TV+. Kako stoji u službenoj najavi, dokumentarac Davisa Guggenheima donosi Foxovu nevjerovatnu priču o usponu do visine zvijezde u Hollywoodu, ispričanu njegovim riječima, ali i o borbi sa Parkinsonom bolešću koja mu je dijagnostifikovana u 29. godini. Fox, inače peterostruki dobitnik Emmya, u traileru se također prisjeća trenutka u kojem je prvi put osjetio simptome ove bolesti, te priznaje da je pokušao sve kako bi je na vrhuncu svoje slave sakrio. Dokumentarac sadrži isječke iz njegovih filmova i TV emisija, kao i snimke slavljeničkih i značajnih trenutaka iz njegovog života. Više od 3 sata novootkrivene muzike čuvenog Franka Zappe biće službeno objavljeno kao kompilacija pod nazivom Funky Nothingness, koja bi trebala stići 30. juna. Vjeruje se da je novootkrivena muzika Franka Zappe bila zamišljena kao nastavak albuma Hot Rats, njegovog solo debija iz 1969. godine. Kao predpremijera stigla je do sada neobjavljena pjesma Work With Me Annie, Annie Had A Baby, mješavina dva istoimena hita iz 1954. koju su izvorno pjevali Hank Ballard i The Midnighters. Funky Nothingness donosi 25 neobjavljenih i rijetkih pjesama, kao i kompozicije, obrade i razne džemove sa studijskih sesije iz 1970. godine, sa Zappinom osnovnom grupom koju su činili Ainsley Dunbar, Don Sugarcane Harris, Ian Underwood i Max Bennett. Netflix je objavio prvi trailer dokumentarne serije o UFC prvaku Conoru McGregoru, koja nosi naziv McGregor za uvijek. Serija od 4 dijela trebala bi premijerno biti prikazana 17. maja, a publici donosi uvid u službeni povratak slavnog irskog UFC šampiona Conora McGregora, piše Variety. Prvi trailer serije ne otkriva mnogo. Počinje prikazom McGregorovog strašnog loma lisne kosti u borbi protiv Dustina Poiriera 2021. godine, nakon čega iz bolničkog kreveta priznaje kako je mislio da je taj moment okončao njegovu karijeru, ali ubrzo poručuje McGregor zauvijek i nemojte to zaboraviti. Hit serija Star Trek Strange New Worlds vraća se ovo ljeto na platformu Sky Showtime. Drugu sezonu serije Star Trek Strange New Worlds producirao je CBS Studios, a prva od 10 epizoda biće dostupna za streamovanje ekskluzivno na usluzi Sky Showtime od ovog juna, uz nove epizode svake sedmice. Star Trek Strange New Worlds bavi se godinama tokom kojih je kapetan Christopher Pike bio za kormilom broda USS Enterprise. Serija prati kapetana Pajka, naučnog časnika Spocka i broj 1 u razdoblju prije nego se kapetan Kirk ukrcao na USS Enterprise, tokom njihovog istraživanja novih svjetova širom galaksije. Pjevačica Kesha je u nedavnom intervjuu za Rolling Stone otkrila nove detalje o svom nadolazećem albumu Gag Order. Gag Order će biti 5. studijski album pop zvijezde Keshe. Producirao ga je Rick Rubin, a Kesha ga je opisala kao najintimniju stvar koju je ikada kreirala. Kopala sam po nekim svojim ružnim emocijama i stranama koje nisu tako zabavne. Strašno je biti ranjiv. Činjenica da sam napravila zapis o ljutnji, nesigurnostima, anksioznosti, bolu i žaljenju me čini nervoznom, ali je iscjeljujuće, priznala je pjevačica. Album bi mogao svjetlost dana ugledati 19. maja. Taehyung, član popularne K-pop grupe Big Bang, objavio je novi album Down to Earth. Down to Earth donosi 6 pjesama, a na njemu gostuju neki od najpoznatijih K-pop muzičara kao što su Jimin iz BTS-a, Lisa iz grupe Blackpink te Benzino, velika južnokorejska muzička zvijezda. Album Down to Earth stiže 3 mjeseca nakon što je Taehyung objavio single Vibe. Pjevač, kompozitor, glumac i politički aktivista Harry Belafonte preminuo je jučer u 96. godini od srčane insuficijencije. Potvrdio je za strane medije njegov portparol Ken Sunshine. Belafonte je počeo pjevati u Njujorku 50. godina prošlog vijeka, a njegove pjesme temeljile su se na folkloru Kariba, posebno na Kalipsu, zbog čega je prozvan i kraljem Kalipsa. Prvi veliki uspjeh diljem svijeta postigao je pjesmom Banana Boat Song iz 1955. godine, nakon koje je ubrzo ušao u istoriju kao prvi pjevač koji je prodao više od 1 milion primjeraka svog prvog albuma Calypso. Za života je objavio 27 studijskih albuma i glumio u više od 40 filmova, televizijskih serija, pozorišnih predstava. Tokom pjevačke i glumačke karijere osvojio je nagrade Emmy, Grammy, Oscar i Tony, a bio je poznati kao veliki aktivista i borac za ljudska prava. Toliko od nas za danas. Hvala vam za pažnju i do gledanja.